Kako namirisati i osvježiti prostor u svega 10 sekundi? Mislim da smo se svi sreli sa situacijom kada nam dođe neko društvo u stan i onda, ako su pušači, dakle cijeli prostor smrdi po cigaretama, a isto tako i postoji onaj ustajali zrak. Međutim, postoji rješenje kako možete, nakon što vam gosti odu, namirisati, osvježiti i prozračiti stan za 10 sekundi. Postupak je vrlo jednostavan. Svi mi manje više imamo klima uređaje u svojim stanovima. Otvorite poklopac klima uređaja i unutra ćete naći jednu spužvicu. Uzmite svoj omiljeni parfem, naprskajte ne više od 3 do 5 puta maksimalno na tu spužvicu i upalite svoj klima uređaj. Za 10 sekundi vaš prostor će mirisati savršeno, upravo onako kako vi to želite, po vašem parfemu. Vaš Tomek.